Liberty Complex, kompanije LTG Company, iz Banja Luke, ovdje na izvoru rijeke Plive, jedan je od najboljih turističkih potencijala u ovom dijelu naše zemlje. Naša ekipa obišla ga je, evo, sredinom mjeseca januara, kad je onako zimska sezona, kada nam nema dovoljno turista. Obišli smo ga i zatekli jednu pravu zimsku idilu, uživajući u ovom inju, snježnim ovim ledenicama. Svoje poslijepodne smo proveli nezaboravno, što preporučujemo i vama. Jednostavno, ako niste doživjeli prirodu u onoj njenoj pravoj snazi, gledajući ovu moćnu planinsku rijeku koja se ovuda obrušava, stvarajući slapove u svojim žuborom, uđeći u čovjeku svu onu energiju, podižući motiv za brojna postignuća, onda morate doći u Šipovo, morate vidjeti ovo na licu mjesta. Ostanite još malo s nama i uživajte u ovim prekrasnim kadrovima zime u Šipovu, koja nas uvijek iznova veseli, raspoloži i naravno otvori vidike za našu dalju praksu, naše dalje djelovanje, koje će biti promocija turističkih vrijednosti i svega onog lijepog što naši krajevi mogu da ponude.